Za 6. april ove godine mi smo planirali otvaranje Sarajevske Trebevičke žičare ili kako je Sarajlije nazivaju uspinjače. Jako smo sretni što će se od ove godine i sam dan grada Sarajeva vezati i za bitan događaj za nas u Sarajevu, a to je sama ceremonija koja će se desiti ove godine, a idući godina će to biti tradicija. Vjerujem da ćemo uvrstiti i samu Trebevičku žičaru u projekat proslave Dana grada Sarajeva. Nama je to iz uloge grada Sarajeva jako važno, jer taj sam projekat gledamo kroz tri aspekta. Prvi je taj infrastrukturni, gdje smo kao grad Sarajevo uložili skoro 20 milijuna maraka u samu obnovu Trebevičke žičare i uvijek je važno naglasiti ulogu našeg donatora doktora Offermana, koji je uložio skoro 7 milijuna maraka donacije za taj simbol grada Sarajeva. Drugi je onaj o kojem sam već ranije govorio, to je taj turistički aspekt, gdje mi to posmatramo i kao dodatnu vrijednost samoj turističkoj usluzi koju mi nudimo našim turistima koji dolaze u grad Sarajevo. Znači, samim otvaranjem jednog takvog projekta poboljšat će se i turistička ponuda u gradu Sarajevo. I treći, najznačajnije, ta emotivna veza građana Sarajeva, grada Sarajeva prema simbolu grada Sarajeva, posljednjem koji nije obnovljen velikom simbolu nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu, to je emotivni trenutak i to su emocije koje građani Sarajeva imaju prema tom objektu. Mi smo o svakom detalju vodili jako puno računa i u tom smislu smo iskoristili autoritet Ekonomskog instituta, ali svakako i ranija iskustva koja smo imali kako bi došli do najbolje cijene za korištenje Trebevičke žičare. To će u ovom slučaju biti 4 marke u jednom smjeru, odnosno 6 maraka povratna karta za sve građane Bosne i Hercegovine. Sve ostalo što će se dešavati poslije, odnosno potencijalno moguće diferencirane cijena, znači razlike domaće, lokalno stanovništvo i turisti, to će donijeti odluku nadzorni odbor i vjerujem da će ona biti najbolja po sam projekat Trebevičke žičare. Pozivam sve građane grada Sarajeva da 6. aprila budu dobri domaćini svim gostima koje će ove godine zaista biti, koji će ove godine biti jako puno u gradu Sarajevu, ali i da uživaju u svom gradu i da budu sretni što ćemo sa tri izložbe koje smo radili ove godine zaista biti i, mogu slobodno reći, kulturna prijestolnica Bosne i Hercegovine i da ćemo našim turistima i gostima u gradu Sarajevu imati šta ponuditi.